Evo nas ovdje u društvu anđela. Večeras u noći između 29. i 30. i u večeri punog mjeseca nakon potresa u Petrinji i svim tim okolnim krajevima, gradovima i Sisku, gdje je ostavilo užasne, užasne posljedice. I zbog svih ovih situacija, znači u kojoj smo se našli, i ne samo mi, nego jednostavno, znači na cijeloj zemlji, svi imaju problem, ne samo COVID, i uvijek se pojavi nešto novo, ili su potresi, ili su požari, ili poplave, što će biti i kod nas, povećanih oborina i gdje će biti i vjetra i kiše i puno vode, ali u svakom slučaju, znači sve nešto što nanosi, recimo, neko zlo narodu. Mnogi kažu svako zlo za neko dobro, međutim ne možemo to reći i to ne mogu prihvatiti oni kojima se dešavaju vrlo ružne stvari, ružne situacije i ne mogu se suočiti sa tom istinom da nešto može sutra biti dobro, to je nešto prestrašno. Tu nemamo riječi, bilo kakva riječ utjehe jednostavno je suvišna, možemo samo pokazati jedno razumijevanje. Ne možemo, možemo neki od nas reći, znamo kako se osjećaju, jer ih ima isto koji su prošli te potrese, ali uvijek se ljudi pitaju zašto. Uvijek se može naći i onih koji će komentirati ružno i uistinu nije lijepo, ali želim naglasiti da je to njihovo. Svaka ružna izgovorena riječ, to je od tih i govori o njima. Zato ne trebate uzimati za neko zlo. Bitno je i važno je da je jako, jako puno humanih ljudi, toplih ljudi, ljudi s razumijevanjem, ljudi koji žele da pomognu, i tu se onda ne vide nikakve razlike. Dokazali smo više puta da u tim svim nesrećama kad se nešto dešava, onda hrlimo i pomažemo jedni drugima, ne pitajući za racu, naciju. Znači, nije nam bitno tko je, gdje je, što je, samo da treba pomoći. Vidjela sam da isto tako pozivaju za pomoć životinjama, ali koliko i domaće životinje trebaju pomoć, domaći, jeli, ljubimci, koji su ostali isto bez krova nad glavom, njihovi vlasnici ne znaju što će. Tako su nam i te šumske životinje ostale ono uplašene, negdje se skrivaju, osjetile su, znači, da se dešava nešto, i čak i dobro je, prvi dan su i probudili stanovništvo koji su spavali, je 6:30, svi su bili u kući. Ja sam odlučila izvući poruku, poruku anđela. Poruke koje su mi došle, ova mi je upravo jedna jedina koju sam odlučila da ću vam je pokazati, znači da od svih zlih namjera i pogleda zaštitit ćete anđelska svjetlost. Međutim, poruke su došle da trebamo raditi na bliskosti sa drugim ljudima, razumijevanju. Isto tako da
jednostavno tu i ono, dešavaju nam se situacije u kojima se pokazuje naša snaga. I za sve što nas čeka mi imamo dovoljno snage da možemo se suočiti, znači, sa svim tim iskustvima koja nam dolaze. Bilo gdje, na bilo kojem mjestu, sa bilo kakvim problemima, a najveći je problem nešto što nam se može desiti, ovakvi gubici, ovakve štete. To su ljudske štete. Kuće će popraviti, hranu će dobiti, garderobu će dobiti, ali ljudske živote baš ne može nitko vratiti. I to je nešto što ostavlja bol, jednu jaku i tešku bol, znači sve ono što nam se izdešavalo i kroz budućnost, kroz prošlost. Nadajmo se, znači, kroz ovu poruku anđela da će naša budućnost biti puno svjetlija, ali poruka je da se trebamo zbližiti sa anđelima. Ako ne znate što to znači, kako, na koji način, koju ulogu oni igraju, a to je, znači, da ćete biti ispunjeni ljubavlju. Ukoliko želite osjetiti prisustvo anđela, onda ćete osjećati samo ljubav. Kroz ljutnju, kroz razočarenje, kroz bol, kroz gubitak, kroz, znači, sve nedaće koje vas prate, kroz neki osjećaj, znači, bijesa na neke osobe, ako osjetite prisustvo anđela, oni će jednostavno vašu emociju promijeniti u ljubav, ne da vi trpite, da budete žrtva onoga što osjećate, ali kako god razmišljali, osjećali, vaša misao će se promijeniti i jednostavno ta jedna topla misao, jer uz anđele imamo samo tople misli, iako nas oni puštaju da mi proživimo emociju razočarenja, emociju boli, emociju ljutnje, emociju bijesa, ali ako stvarno znamo da su oni tu i da nas oni napajaju tom energijom, ako je mi prihvatimo, onda će se i naša emocija ljubavi drugačije reflektirati izvana. To su te energije koje nas čuvaju od bilo kakvih nedaća, zlih namjera, zavidnosti, od svega što je loše. Anđelske energije nam pomažu da to loše pretvorimo u dobro. I tu je ono što se, ne da ne budete iskreni, da ne budete realni, trebate pokazati, znači, sve ono što se dešava na zemaljskom planu, ne možemo zatvoriti oči, možete imati svoje mišljenje, ali to su anđeli koji će pomoći da nam nitko ne može nanijeti zlo. Može ga nanositi, ali u konačnici neće imati nikakvog efekta. Još isto tako što anđeli kažu, da jednostavno kad ne znamo što hoćemo, da se trebamo sjetiti i prepustiti svoj problem i reći da oni pronađu rješenje. Ja sam se molila za cijeli planet. Nadam se da su mnogi od vas i vjerujem. Ja vjerujem da su moje kolege, da je svatko odradio i molitvu napravio.
za iscijeljenje. Evo, ja sam neki dan postavila na Facebooku, postavila sam jednu fotku u stvari cijele zemlje i da je svi držimo rukama. Tako je, u stvari trebamo i zaštititi. Da bismo zaštitili zemlju, mi prvo trebamo zaštititi ono mjesto gdje jesmo sada. Svatko od nas treba zaštititi mjesto gdje stoji, okrenuti se duhovnom, a ne materijalnom. Jer i zemlja se na nas ljuti i ovo što se dešava i što se desilo Zagrebu, sada Petrinji, Sisku, cijeloj županiji, gdje smo osjetili i mi u Rijeci, i samo mogu reći, ne ponovilo se i ne ponovilo se nigdje i nikada više. Hvala anđelima i ja ih molim da nas čuvaju i zaštite od svakog zla, od svih zlih namjera, od zavidnosti, od pohlepe, od nepravde, od boli, od svega najlošijeg što se čovjeku može desiti, i da šire ljubav, ljubav i ljubav. Hvala.